obrazna je tu uloga Sisačko-moslavačke županije koja je prema sporazumu zadužena kao osnivač i za praćenje projekta i osiguranje opreme. Ja sam uvjeren da će taj dio također i dovršiti. Posebno smo prolazili kroz stanje na obnovi privatnih zgrada gdje sada trenutno se izvodi na 270 gradilišta koja su otvorena i na kojima se radi ovdje na području grada, kao što smo zajedno malo prije obišli. Dio tih kuća je u vrlo visokoj fazi dovršenosti. Tijekom ovog idućeg tjedna nadamo se 15 kuća da će biti dovršeno. Dio njih će biti već onda ispojen na celokupnu komunalnu infrastrukturu, što je preduvjet da ljudi mogu useliti u te svoje kuće. Mislim da smo riješili probleme ovih izvođača s kojima nismo bili zadovoljni, jer smo nove izvođače, to je bila dobra odluka i kad su određeni izvođači vidjeli da uvodimo nove, onda su, rekao bih, ubrzali dinamiku na završenje kuća koja su ugovorena sa ministarstvom. Mi ćemo i dalje nastaviti sa tom dinamikom. Želimo doista još i na višu razinu podignuti obnovu na području Sisačko-moslavačke županije. U ovom trenutku je u nabavi, to je bilo važno reći, 422 gradilišta. Dakle, to je ono što je ili proces završen ili su van natječaja za javne nabave. A pred nama je idući tjedan, to bi želio također posebno naglasiti, 975 gradilišta koja će biti javne nabave za izvođenje radova biti objavljene. I ovom prilikom, evo ja to svaki put tako jesti priliku kad sam to na medijima, pozivam sve naše građevinare na području Hrvatske da se javi, da se uključe u samu obnovu. Nama je cilj doista da čim prije obnovimo i područje zagrebačkog i petrinjskog potresa. I ono što smo posebno raspravljali, dogovarali, to je završetak iseljavanja iz kontejnerskih naselja, kao što sam rekao. Premda je taj rok bio puno duži, mi smo na razinu ministarstva dogovorili, tu zahvalim opet i načelnici, ali i Sisačko-moslavačkoj županiji i gradovima i Petrinji, odnosno Glini i Sisku. Mi ćemo, ja se nadam, do 31. dakle, više ovih idućih stagnana, doista dovršiti cjelokupno iseljavanje naših sugrađana koji su u kontejnerima. Zato prikladnije smještaje u jedan od 11 vidova modela njihovog rješavanja njihovog privremenog upravljanja, privremenog stambenog zbrinjavanja, tako da bi htjeli doista da se tam ti prostori gdje su kontejnerska naselja isele, kako bismo na ta mjesta mogli jednim dijelom postaviti nove, kao što smo to od početka govorili, visokoenergetske montažne kućice koje će biti svakako prikladniji smještaj za naše sugrađane. Ta nabava kućica je u tijeku, njihova proizvodnja u tijeku i ja se nadam da ćemo već tamo krajem rujna, početkom listopada, prve kućice dovesti tu na području Banovine.